Vodnjanci danas slave svog zaštitnika grada Svetog Blaža. Tim povodom u crkvi koja nosi njegovo ime, uz prisustvo brojnih vjernika, održano je svečano misno slavlje, a potom i prigodni zabavni program na Župnom trgu. Današnjom svetkovinom Vodnjanska župa Svetog Blaža obilježila je 808. obljetnicu svoga postojanja. Tim povodom svečanu koncelebriranu misu predvodio je biskup u miru monsignor Ivan Milovan, koji je u svojoj propovjedi među ostalim istaknuo. Braćo i sestre, u našem društvu nekada je ovo bio kršćanski zapad. Očito je nama kršćanima danas jako potrebna ona snaga vjere kako je nadahnjivala Svetog Blaža u njegovu životu, u njegovu služenju narodu i jačala ga u samom učeništvu. Naša često slabašna vjera potrebna je novog jačanja, osobito na nedeljnoj misi, u molitvi, u sakramentima, hodočašćima, u duhovnim obnovama. Jer samo jaka i živa vjera pomoći će nam da ne budemo tek fasadni kršćani, kršćani iz navike, bezbojni kršćani, neutjecajni kršćani, kršćani bez spremnosti na svjedočenje. Jer vjeru znamo treba svjedočiti baš životom, riječima i djelima, u obitelji, društvu, posvuda. Sveti Blaž bio je jedan od brojnih mučenika prvih stoljeća kršćanstva. Potjecao je iz grada Sebaste u Armeniji, a već od ranog djetinjstva i mladosti opredijelio se za Krista, napustivši radosti i užitke ovoga svijeta. Obavljajući službu liječnika, radosno je pomagao siromasima i to ne samo kao liječnik, već još više kao kršćanin, u njima gledajući i susretajući samoga Krista. Svojim držanjem i dobročinstvom postoje veoma omiljena i draga osoba, kao što je i danas svetac. Unatoč mučeništvu ostaje nepokolebljiv u vjeri prema Kristu, istaknuo je biskup Milovan, te poručio. Sveti Blaž, sve nas uči da je ljepota života upravo u služenju dobru, u darivanju života, da je snaga života u umiranju iz vjernosti i ljubavi. Neka nam naš sveti zaštitnik, sveti Blaž, pomogne svoj zagovorom, da i mi više zavolimo Krista, kako bi nas on ispunio svojim duhom, ispunio i mijenjao na bolje. Po zagovoru svetog Blaža, biskupa i mučenika, na današnji dan dijeli se po crkvama blagoslov grla, u narodu znano kao grličenje, pa su brojni vjernici nakon mise pristupili pomazanju grla blagoslovljenim uljem. Svojim nastupom misu su uveličili mješoviti zborovi zajednice Talijana Vodnjan i Vodnjanske župe. A nakon mise na Župnom je trgu priređen zabavni program uz prigodni domjenak za mještane. Integralnu snimku s današnje mise na programu TV Nove možete pogledati u nedjelju 9. veljače u 15 sati.